se skupljamo sa čitavom crkvom u svijetu i započinjemo slavlje vazmenog tajstva muke i uskrsnuća Kristova. On je zato i ušao u svoj grad Jeruzalem. Htio je trpjeti, umrijeti i imao je od mrtvih ustati. Izvršimo spomen tog ulaska živom vjerom i pobožnošću. Slijedimo gospodina na križnom putu da imamo udjela u njegovom uskrsnuću. Rekao je na cvjetnicu na trgu Pavla Šubića šibenski biskup Tomislav Rogić prigodom blagoslova maslinovih grančica brojnim vjernicima grada Šibenika koji su se okupili na slavlje nedjelje muke gospodnje. Nakon blagoslova maslinovih grančica i pročitanog evanđelja, procesija je krenula prema katedrali u kojoj je slavljena Euharistija. Nakon čitanja i pjevanja muke po Mateju, uslijedila je biskupova homilija. Zagledani u križ, otkrivamo koliko nas je ljubavlju Bog ljubi. Neshvatljiva veličina Božijeg približavanja čovjeku. Bog daruje svoga sina, predaje ga u ruke ljudi, dopušta da dospije na križ među dva razbojnika. Sin Božji potpuno je ponižen. Misterij, tajna Krista raspetoga, zapravo je misterij, tajna i svakog čovjeka. Ljudi u svom životu osjećaju toliko puta da prolaze kroz mrak života, sumnje, patnje i traže kako to sve skupa protumačiti, kako prihvatiti vlastitu patnju i poniženje, kako protumačiti život ljudski sa svim životnim mijenama, kušnjama i izazovima. Život je moguće prihvatiti, osmisliti i živjeti ako svoj pogled češće usmjerimo na križ i znademo u njemu očitati, znademo prepoznati koliko nas je Bog ljubio. Sve ono što nas u životu sustigne, moguće je proći, nadvladati, samo ako otkrijemo i upoznamo ljubav. Samo ljubav sve pobjeđuje, sve mu se nada i sve podnosi. Nitko nema veće ljubavi od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. A Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga sina jedinorođenca, da tko god vjeruje u njega ne umre, nego da ima život vječni. Biskup je naglasio kako vjerovati u Krista ne znači uspjeti izbjeći ili pobjeći od poniženja, trpljenja i napora pa i pogrešaka, nego znači znati dati smisao svemu što nas u životu sustigne. Podno križa Kristova shvaćamo ozbiljnost života. Isus, utjelovljeni Boži sin, za čitavog svoga zemaljskog života osjećao je, kao i svaki drugi čovjek, što znači živjeti. Okusio je na svojoj koži što znači biti čovjek. Osjećao je to sve do posljednjeg časa, a na osobit način u svojoj muci, umiranju na križu, u njegovom kriku, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavi? Vrhunac je to Kristova utjelovljenja i poistovjećivanja supatnje sa svakim čovjekom u nevolji. Toliko puta nismo ni svjesni da Krist trpi u svakom čovjeku, patniku, zajedno s njim. Isusova smrt postaje glavnim motivom, glavnim poticajem i izvorom snage za naše obraćenje, za napuštanje dijela tame koja se Bogu suprotstavljaju u svakom čovjeku na najrazličitije način. Kristova smrt ujedinjuje one koji u njega vjeruju u bratsku zajednicu, u crkvu, koja se želi darovati za druge kao što je to Krist učinio. Kao Božja djeca, kršteni smo u Kristovu smrt i uskrsnuće i pozvani uzvraćati Bogu iskazanu nam ljubav, pokazujući je prema braći. Nasljedujući Krista raspetoga, znati voljeti druge
i u trenucima vlastitih nevolja ili trpljenja. Jer ako prestanem voljeti kad trebam trpjeti, znak je da nikada pravo nisam ni ljubio. Uz biskupa Rogića na slavlju koncelebrirali su svećenici grada Šibenika te umirovljeni biskup Ante Ivas. Preko slavlja pjevao je mješoviti katedralni zbor pod ravnanjem profesorice Jelene Mikulandre uz orguljašku pratnju Nikole Lovrića Caparina. Misno slavlje prenosio je u izravnom prijenosu Hrvatski radio.